Bilo, prijatelju. Mene samo zanima, kako ti odabireš ove koje ćeš pjevati? Ono, imaš neki sistem ili što prvo čuješ na radiju? To drugo, prvo što čuješ na radiju. Evo, to bi mogu. Ja, idem. Čekaj, ti si vidite u glavu. Najpametniji. Vokalist, informatičar, mančesterovac, šta si još? Sve. Muž. O, to je najjača titula. Dobar, dobro. Gdje je gospođa? Tu je. A gospođa, znamo, dobro. Dobro reće, gospođo, dobro ste se vi udali. Ti je bio sad, ali baš si pogodio. Znači, baš sad, si pogodio, prva komentira Martina, a to je za nju. to je talent. Ne da si za finale, ti si moš i u ovo neke druge. Čekaj, čekaj. Izvoli, Martina. Ali nisam samo ja senzibilizirana po tom pitanju. Imamo mi mladca koji je u jako friškom braku, koji je jednako se razgalio. Kao i ja. Ovdje je jedno teško pitanje za tebe, Martina. Koji ti je bio najbolji dio njegovog nastupa, osim početka? Ovake okice. Ne. Ovako, fakat me zanima, znači Verdi Requiem, Lacrimosa, Meco sopranski stavak, znači gdje Meco kreće solo. Da li si to birao, da li znaš da ja to inače pjevam ili kako si to izabrao, iskreno mi reci. Nako. Verdi,
Evo, prosto. Može, Verdijem Rekvijem počinje sa mezzosopranskim dijelom, ali postoji i basovska dionica i basovski dio nakon mezzosoprana. Tako je. E, ja sam taj dio odradio i ja sam... Par puta u životu sam pjevao, imao čast da pjevam Verdi Rekvijem, tako da... Ok, onda točno. Znaš. Sjajno. Pa. Dakle, prvi dio. Ako moram odgovoriti na ostatak pitanja, onda bi to možda bio Louis Armstrong. Da, to bi bio Louis Armstrong. Da. Meni ti se svidjelo. Ne nužno prezentacijski. Malo ti fali čvrstine u tijelu, fakat ti fali, ali dakle prezentaciju ako stavim u drugi plan, meni je to vokalno bilo više nego zanimljivo gledat. Dobar. Davore, na kojem dijelu si ti odlutao ili si sve pratio do kraja? Pratio sam sve do kraja, ali sad sam naučio i te stavke, isto sam polovio. A... Nisi naučio, ima ih puno više, ali ne veze. Nastavi, ne, no, samo ti sve nastavi. Okay. Bitno je da imaš stav. Stavak ćemo lagano. Dobro, onda, ako moram komentirati to, Mario, ti znaš da smo i prvi put bili oduševljeni. I ovaj put zaista bio i scenografski vremeplov koji je bio super za slušat. Meni je Jelvis bio dobar. Neću reći da bi se složio s Martinom da ti fali čestine, samo bih rekao da je meni tvoj nastup sa stajaće pozicije još upečatljiviji, još jači. Fabijane, Pavle, mužu, izvoli. Apsolutno, mislim da je talent pjevanje i da baš zbog toga su ove neke vremenske, neka određeni izvođači su možda mogli biti više pjevni, barem što se meni čini, jer ovi dijelovi koji jesu bili pjevni bili su genijalni. Ovi koji su bili kao gag fora, naravno da je to zgodno, ali zašto ne pokazati što sve se može. A i zgodno je da je ispalo da zapravo opera je prije svega, pa onda sve dalje, što je isto zgodno. To je. Da, ali... Slobodno si si mogao Maidene uzeti još malo dulje, jer to vidim da si vjerojatno kod doma Maidene pjevaš možda ili doma, ili ne znam da voliš Maidene, ali baš je dobro. Po vokaciji sam, evo, kolega naše Martine, operni pjevač, pa... Iskoristiti, apsolutno, pogotovo kod Brusa. Ja sam uvijek sam govorio, ko zna pjevati operu, puno mu je lakše pjevati ostale žanrove, tako da evo... Apsolutno, sad čak i Shakiru. Majo! Mario, prošli put ja mislim sam bila najoduševljenija tvojim nastupom. Ti si toliko talentiran, suludo si talentiran, da evo slušam i nisam se sad tu veselila, koji inače sam se toliko fokusirala na svaki taj vokal, nevjerojatan si. Rekao si da glazbu biraš, mislim vjerojatno se šališ, a možda i ne, po radiju kojeg si okrenuo, pa ne znam zašto nisi okrenuo neki domaći radio ili neki sa možda narodnom glazbom, jer mi je to puno interesantnije. Tim više što neke ljude poznam, pa mi je to ono fora. Mislim da bi ti bio zaista pobjednik u našoj emisiji, tvoje lice zvuči poznato, jer nema šanse da bi neko bio bolji od tebe. Prosti, Maja. Osim Fabijana. Dobro, osim pobjednika Fabijana za neku sljedeću sezonu. Što se tiče nekve čvrstine o kojoj oni pričaju, ja uopće ne kužim o čemu pričaju, jer ti ne vreš biti čvršći. Miš, možeš biti na bildaniji, ali si čvrst ko stjena, tako da to uopće ne kužim. Meni si stvarno, znači, uber talentiran. Samo mi je malo bilo zabavnije prošli put. Ali vjerojatno je to do mene, znaš, uvijek je ono do mene, do odabira glazbe. Ono, evo, to je to. Moram biti iskrena. Jer bi bila veselija da sam malo ustala pa začagala. Ali, stvarno si ludilo. Ludilo, Mario. Top. Znači, sve u svemu ludilo, Mario, možemo reći ludilo je bilo. Ludnica je bilo i zbog toga sam ovdje i došao da oduševim i žiri i publiku i sve naše gledatelje. Gledatelji su ti sad najbitniji gledatelji.